Ok, postavili smo memoriju i about you sekciju, ostalo nam je još postaviti custom instructions i spremni smo za rad. Bez custom instructionsa svaki novi chat može zvučati drugačije, a to želimo izbjeći naravno. I zato kad postavimo custom instructions dobijemo uvijek isti stil i strukturu svaki puta kad razgovaramo i pitamo ChatGPT nešto. Memorija zna tko sam, a custom instructions određuje kako ću zvučati, koji će biti, kako će mi biti ton i kakav će biti format svakoga odgovora. Sad ćemo ući u ChatGPT i pokazat ću vam kako ćete namjestiti custom instructions. U ChatGPT-u kliknem na svoje ime, odem na personalizaciju, otvorit će se meni koji vam je već poznat i ovdje imamo sekciju prilagođene upute. Već imate predefinirane neke riječi koje možete dodati. I evo, tu nam je primjer na kojem ćemo isprobati kako ChatGPT odgovara bez postavljenih custom instructionsa i kako odgovara sa postavljenim custom instructionsima. Vidimo s lijeve strane imamo zadatak i zadali smo mu da napravi jedan sažetak članka bez custom instructionsa, s desne strane imamo taj isti zadatak, ali sa definiranim custom instructionsima. Ajmo pogledati kakvi su nam rezultati. Bez custom instructionsa dobili smo jedan generički sažetak članka sa osnovnim informacijama, a sa postavljenim custom instructionsima dobili smo nešto drugačiji odgovor, specifično napravljen prema uputi custom instructionsa koje smo stavili. Samim time već možete vidjeti koja je vrijednost i koji je benefit kada konfigurirate custom instructions u ChatGPT-u, tako da vam svakako preporučam da ga konfigurirate prema vašim stvarnim potrebama, prema onome što radite, kako bi svaki put dobili što kvalitetniji rezultat kad razgovarate ili dopisujete se sa ChatGPT-om. Postavili smo i custom instructions i nakon memorije i sekcije about you postavili smo sve da možemo početi raditi sa ChatGPT-em. Ako vam je ovaj video bio koristan, kliknite na jedan like i subscribe. U opisu videa možete preuzeti predložak iz ove vježbe, a mi se uskoro vidimo sa našim novim videima. Idemo raditi dalje, učiti o ChatGPT-u. Pozdrav svima!